Jer bilo je osim verbalnih napada, bilo je i fizičkih napada na Hvala vas. Bogu, sad nije bilo fizičkih napada, ali... Ali nije sve, nije znalo sve, se pitati znači. Da li to, kad da li će se to pretvoriti u fizički. Znači, svak čas jednim putnicima i sve to, ali kad... Kad sam spominio majku, oca, dijete, znate, ti smisli to ljudi otkrivi nešto. Jasno, nije nam sve jedno i ne znate šta će se to pretvoriti. Kad krene neko verbalni napad, on će se pretvoriti fizički. Jutro sam razgovarao sa dva ozlijeđena radnika, Zeta, koji su fizički napadnuti prije nekoliko dana. Kao što ste čuli, to je sad već šesti fizički napad ove godinu dana na radnike Zeta. Bilo je i drugih fizičkih napada i na radnike drugih gradskih poduzeća, poput radnika Čistoće, kojeg je isto prije nekoliko mjeseci napadnut s leđa, nakon što ga je jedan građanin automobilom slijedio, bio nezadovoljan, frustriran i fizički ga napao s leđa i onda je bio hospitaliziran. Znači, to su potpuno neprihvatljive situacije. Znači, potpuno je neprihvatljivo bilo kakav fizički napad na bilo koju osobu koja je zaposlena u gradskim poduzećima, kao što su primjerice vozači Zetovih tramvaja i Zetovih autobusa. Znači, to su ljudi koji nisu otišli na veće plaće da budu vozači u Njemačku, nego su ostali ovdje u Zagrebu i mi imamo konstantno nedostatak radne snage u svim poslovima u Hrvatskoj. Ovi ljudi su ostali u Zagrebu da bi vozili gradske tramvaje i gradske autobuse, da bi građani imali javni prijevoz. Velika, velika većina građana, apsolutno, ja znam, to osuđuje ovako fizičko nasilje i sami su isto tako nelagodno osjećaju kada neki agresivni pojedinci uđu u tramvaj i autobuse. Ono što je ključno, da se takvi fizički napadi na radnike Zeta i drugih gradskih poduzeća, dok oni obavljaju svoju službenu javnu dužnost, budu kvalificirani i da budu osuđeni kao kazneno djelo napada na službenu osobu. Jer to znači onda vrlo teška kazna sa višegodišnje kazna zatvora. Nama trebamo i vašu pomoć kao medija i kao javnosti, da su to ljudi koji pokušavaju maksimalno korektno u sve eventualne probleme odraditi svoj posao i koji zaslužuju da ih tretiramo onako kako zaslužuje svaki radnik na svom radnom mjestu. Ono što smo i jutros, što je kolega malo prije rekao, uspjeli smo se dogovoriti sa gradonačelnikom Tomaševićem na jutrošnjem sastanku, da će grad Zagreb formirati, ajmo reći, jedno stalno tijelo u kojem će biti ta pravna i socijalna pomoć za sve radnike Zagrebačkog letničnog tramvaja, kao da će se to preliti i na sva ostala trgovačka društva, gdje nam je cilj da se radnicima pošalje jasna poruka da grad Zagreb, koji je jedan veliki poslodavac, stoji za svojih radnika i da će pružiti svu adekvatnu pomoć. Još jedan put molimo i vas medije, molimo i cijelu javnost, evo ovaj, skratili smo malo 15 minuta jer je postignut dogovor ovaj zastoj da naši putnici to ne osjete, da svi zajedno radimo na tome kako se takve stvari ne bi događale, bojeći se da neće doći do tragičnih posljedica.